da ne bi bilo kao mi smo samo zbog nekretnina i to. Čime se inače bavite? Inače radim kao market manager u jednoj B2B kompaniji koja prodaje hotelski smještaj. Ja sam sve svoje riješio za ovo ljetovanje. Yes, napokon! Da ima neke koristi od ovoga kriza i s moje strane. Pošto mi je Džani drag prijatelj i rekao mi je izričito da ga ni slučajno ne zove, ako ne mora, sam ću odgovarati na pitanje. Dobro, preuzmi sam odgovornost, pljesak podrške trebamo, zato što bonus Joker stiže po istom principu. Ovo piće će teći u potocima. Teći u potocima. Poštovani susjedi, prekidamo program zbog važne obavijesti. Ako je ovaj odgovor točan, gospodin reč najavljuje da će biti malo glasniji.